Pozdrav svima, ja sam Pero Tomas, višestruki prvak u bodybuildingu i fitnessu, vice prvak i prvak po različitim federacijama. Pozivam vas sve na Iron Heart Festival i ove godine treći Iron Heart Festival. To je festival u kojem svatko ima mogućnost pobijediti bez obzira na masu i snagu i izdržljivost. Festival koji je malo drugačiji sportski događaj od ostalih, kojem ono što sam ja vidio do sada uistinu podržavam. Discipline u kojem festival ove godine ima su 6 disciplina koje su uspjele donekle povezati i snagu i izdržljivost svake osobe i to su ovaj puta bench, deadlift, zgibovi u 1 minuti, utrka na 400 metara, prevrtanje gume i izdržaj na ramenima 5 kg, odnosno 2,5 kg za žene. Smatram stvarno taj sportski događaj uistinu zanimljivim i stvarno postoji mogućnost za svatkoga da pobjedi. Ne morate se obazirati na to koliko ko je težak, visok, koliko ko dugo trenira. Stvarno svatko ima šanse ukoliko bude dovoljno dobro fizički i psihički spreman. Nagrade ove godine su, koliko sam dobio informaciju, je ukupni fond nagrade 70.000 kuna, što je jedna jako dobra motivacija da svakako dođete. Pobjednik dobiva čak 4.000 kuna. To je za mene osobno velika motivacija i znak koliko su organizatori potrudili da se ove godine održa tako dobar, kvalitetan Iron Heart Festival. Moram naglasiti da je ove godine i besplatni prijevoz iz Rijeke i Zagreba također i povratak natrag. Iron Heart Festival, koliko sam dobio informacije, počinje u subotu 2.9. ujutro. Sad, točne informacije će vjerovatno biti kasnije još, skroz do nedjelju, do navečer. Također u večernjim satima završava. Važno mi je naglasiti da natjecatelji se moraju javiti na službenu mail stranicu ironheart.festival@gmail.com. Ako je netko zainteresiran bilo od natjecatelja ili gledatelja za smještaj, mora se javiti ili na Facebook nekome od organizatora ili na službenu stranicu www.ironheartfestival.com. I još moram naglasiti da se prijavite što prije i da prijave se isključivo za natjecatelje vrše preko ove upravo službene web stranice koje sam sad naglasio. Znači još jednom ponavljam, www.ironheartfestival.com. Lijep pozdrav svima i vidimo se 2. i 3.9. u Svetom Martinu na Muri na trećem Iron Heart Festivalu.